Zahvaljujem gospodine predsjedavajući. Mislim da neke stvari trebamo demistificirati. Ovdje se sad spominje struka i je li ova rasprava degradira struku. Ovo nije stručna rasprava. Mi nismo na znanstvenom pravnom simpoziju, nego smo ovdje na sastanku jednog saborskog radnog tijela na koje mogu doći svi saborski zastupnici, gdje raspravljamo o meritumu kako je naznačen u naslovu ovog ispitivanja, a to su eventualni politički pritisci na rad DORH. Dakle, ovo je eminentno politička rasprava, a ne pravno stručna, gdje želimo ustanoviti postoje li takvi pritisci i utjecaj. Kada bismo napravili transkript ove rasprave i stavili samo imena, a ne funkcije, i dal nekome upućenom da pročita, ja sam siguran da bi taj bio uvjeren da je gospodin Habijan glavni državni odvjetnik, jer on tako riječito i tako efikasno i strastveno brani rad državnog odvjetništva puno više nego sama državna odvjetnica. Dakle, on je ovdje poput odvjetnika glavnog državnog odvjetnika. Uvjerava nas kako je DORH vrhunski radi svoj posao, kako nema nikakvih političkih utjecaja, a oporba tvrdi suprotno. Situacija da dočaram bi bila otprilike ovaka. Zamislite da igraju utakmicu nogometnog kupa, nogometni klub Varteks i nogometni klub Neretva iz Metkovića. I sad su bili neki penali sporne sudačke odluke i ovi vrište iz Metkovića da je sudac korumpiran, da je sudac u dosluhu sa ovima iz Varteksa i tako dalje, a predstavnik Varteksa kaže ne, to je najbolji sudac, on je oličenje sudačke struke, poštenje i tako. Pa šta biste pomislili? Pa dajte bar smanjite malo taj, zbog tog dojma. Lamentiralo se ovdje i o niskom povjerenju u DORH. Nije to od juče. Ja ću podsjetiti na jednu stvar koja nikada nije adekvatno raspravljena u hrvatskoj javnosti, a sam DORH bi se njom trebao pozabaviti, a to je ono što je iscurilo na Wikileaksu. Depeše iz američkog veleposlanstva u Zagrebu iz 2011. godine, u kojima stoji da tadašnji glavni državni odvjetnik Mladen Bajić podnosi raporte stranoj ambasadi i pokazuje povjerljive dokumente. Ja vas uvjeravam da bi u svakoj funkcionalnoj državi završio iza rešetaka. Neko ko to radi. I u Danskoj, i u Francuskoj, i u Americi. Što se ovdje dogodilo? Ništa. A sve je bjelodano, dokumentirano. Dakle, samo trebate povući potez, vi i njegovi nasljednici. Moje prvo pitanje vama odnosi se, što mislite o tome da je Bajić podnosio raport američkoj ambasadi i pokazivao povjerljive dokumente, vidite li tu išta sporno? Drugo, jeste li vi ostvarivali slične kontakte i pokazivali slične dokumente? Nakon toga imali smo glavnog državnog odvjetnika za kojeg izašlo da je član, na kraju se pokazalo, čak ne masonske, nego paramasonske organizacije koju je neki srpski prevarant Pera Zapeta u pizzeriji dobio svjetlo lože pa ga tu izdilao. Dakle, da glavni državni odvjetnik je član tajne organizacije u kojoj polaže prisegu. A onda dolazimo u situaciju danas sa ovom državnom odvjetnicom da imamo slučaj Žalac u kojem za DORH nema tu nikakvog materijala, nema štofa. Kad vidi vraga, za Olafa i za europskog tužitelja ima. A znajući s kolikim postotkom pravomoćno osuđujućih presuda završavaju stvari koje podiže europski javni tužitelj, dva su samo moguća zaključka. Ili su te osobe koje su tim se trebale baviti u DORH-u nesposobne, pa ne vide slona, ili vide da je bijelo nešto što je za Olaf i europskog javnog tužitelja očito crno, dakle treba ih smijeniti, maknuti jer su nesposobni, kako će procesuirati bilo što drugo i goniti, ili su korumpirani i štite, to je štitili su koliko su mogli premijerovu miljenicu. Trećeg nema. I ponovit ću pitanje, hoćete li pokrenuti stegovni postupak da se ustanovi što je s tim slučajem se dogodilo. Ili evo, ajmo stručnu raspravu. Iste informacije imao Olaf koji prosljeđuje europskom tužitelju, koje je imao i DORH. Kako ovaj tu vidi osnovu, kako ovaj ne vidi? Koje tu, možda ovi iz Olafa su manipulatori politički. Rekao bi Zekanović, Milanović upravlja Olaf, kada upravlja s nama. Drugo moje pitanje je, kako je vaš telefonski razgovor s Plenkovićem uopće došao u javnost? Ako ste razgovarali vi i Plenković, je li Plenković to prvo nekome rekao ili ste vi nekome rekli? Kako je taj razgovor došao u javnost? Drugo,
Nije dobro ovo što radi predsjednik Republike. Ja to osuđujem. Da on javno govori da je bitanga Banožića, da ga treba uhititi, čorkirati i ostalo. To jest indirektni pritisak na rad DORH-a i pravosuđa. Međutim, puno gore od javnog, transparentnog pritiska koji je svaka osoba u Hrvatskoj mogla vidjeti i čuti, je privatni pritisak kojeg smo imali od strane predsjednika Vlade u ovom telefonskom razgovoru, za kojeg molim da odgovorite kako je uopće došao do javnosti. I još nešto, ovaj mit, kao evo vidite, DORH ipak radi svoj posao neovisan i uhitili su Horvata. Pa što su mogli? U trenutku kad dođe do pjevanja, do zviždača, gdje su stvari neki u zapljenjenom mobitelu ili u mailovima, što su mogli? Dakle, ne može se više, taj brod koruptivni pušta toliko na sve strane da čak ni u DORH-u ljudi bliski vladajućima ne mogu to pokrpati. Imate 10 prsti u rupa, više nije 10 u brodu, 11 u nosom, ali 15, 16, 20 rupa se otvara. Dakle, ja nikad nisam tvrdio da je 100% ljudi u DORH-u korumpirano. Ako 1% nije korumpirano, i to je dovoljno da nastane efekt lavine, ako prava stvar dođe pravim ljudima u ruke, jer onda svi počinju pjevati, zviždati, tereti jedni drugi da spase sebe. To se dogodilo u Italiji početkom 90-ih, kad je u ruke Antonija Di Pietra i grupe mladih, hrabrih, nekorumpiranih stražitelja u Milanu došao jedan mali predmet koji onda pokrenuo lavinu. Dakle, to što stvrdimo da je dobar dio DORH-a pod političkom kontrolom, očito ne znači da je 100% DORH-a. Nadam se da 10% nije, ili 20, ili 30, možda 40 nije. Ali očito i to sada dovoljno, jer se rupe više ne mogu pokrpati, zato stvari cure i dolaze u javnost. Dakle, evo, molio bih na ova dva pitanja da mi odgovorite. Slučaj Bajić, kako gledate na to, jeste li vi imali sličnih kontakata sa stranim veleposlanstvima? I drugo, kako je ovaj razgovor između vas i Plenkovića telefonskog će došao u javnost da vas izvao? Vam je treća povreda Poslovnika. A ne, ili je replika? Okay. Hvala lijepo. Moram se osvrnuti kratko na ovo što rekao kolega Raspudić. Dakle, dopustit ću da je možda u pitanju moja profesionalna deformacija, pa mi je teško ponekad slušati. Evo, primjerice, vaša supruga govori o osnovi sumnje, to je neki termin koji u pravu ne postoji, pretpostavljam da mislila na osnovano sumnje, ali vidim da uopće ne razumije što znači taj termin kada traže od glavne državne odvjetnice i dalje odgovor oko stegovnog postupka. Vidim da kolega Grmoja također ovdje tumači kaznenu prijavu, ne razumije što mora, odnosno ne shvaća što se kaznena prijava mora sadržavati i u kojim slučajevima se eventualno može dopuniti. Teško slučajno gospođu Ahmetović koji govori način kako bi se trebale kaznene prijave podnositi, dakle ona smatra da za govornicom vi zapravo ako nešto kažete da se to smatra da je podnesena kaznena prijava sukladno Zakonu o kaznenom postupku. I zato sam ovako nastupio, jer kažem, teško je to slušati. Dakle, ja sam neću sigurno dopustiti da dođem na jedan ovakav, kao što ste vi rekli, nije okrugli stol u pravosuđu, nego je ovaj neki ovako tako sastanak gdje smo se mi našli kružok, pa da ću s vama pričati o književnosti. Neću, sigurno znate puno više od mene, neću se dovesti u situaciju. Ali teško je, ponavljam, slušati da o struci, i zato sam rekao da se radi ovdje danas definitivno o degradaciji struke, destrukciji struke, gdje se moraju slušati stvari koje nemaju veze ne samo sa strukom, nego ni sa zdravom pameti. I rade se neke konstrukcije koje vama očito ovdje odgovaraju i ponavljam da bi skupili neke jeftine političke poene, a nemaju nikakve, apsolutno nikakve veze koje je na dnevnom redu. Jel? Dakle, ja ne znam da li ste vi pročitali dnevni red, mi smo danas ovdje razgovarali, kolegice Krišto više nema, o nekim stvarima koje nemaju nikakve veze sa ovim dnevnim redom, a s druge strane, kolega Grmoja, vi kao predsjedavajući imate mogućnost da upozorite kolegicu da se ne drži dnevnog reda. Jel? Imate mogućnost oduzeti riječ ako smatrate da se ne drži dnevnog reda. Vi to niste učinili, prema tome i takako imate poslovničke mogućnosti. Okay. Ovako, ovaj današnji razgovor ima puno više veze sa mojom strukom i mojom naobrazbom nego s vašom. Između ostalog, meni je retorički vrlo jasna vaša strategija, to je cjepidlačenje kako se ne bi vidio slon u prostoriji. Dakle, ja kažem, slon koji je pobjegao negdje cirkus u gornjem vakufu je u ovoj prostoriji, vi kažete ne, ja mislim da je iz donjeg vakufa slon. I to ne, nisam ja rekao, nego rekla zastupnica koja je tu bila prije sat vremena, koja više nije tu. Dakle, neke nebitne za meritum nepreciznosti u pravnoj terminologiji sada tu navodite, jer to znači da DORH super radi svoj posao i da DORH nije u prostori. Svima nam jasno o čemu se radi i da vam ostaje jedna strategija trolanja Zekanovićevo kojeg ste tu poslali, a druga vama, nije vama lako danas. Vi izvrsno, ja vam skidam kapu, najbolje igrate u susret što možete. Međutim, nije vam lako ovo sve obranjive stvari. I cjepidlačenje terminološko neće svrnuti pozornost javnosti od slona koji je u ovoj prostoriji.